Ingrid Antičević-Marinović podsjetila je kako je ona među prvima još u travnju upozorila na, kako je kazala, pljačkanje najsiromašnijih građana koje je počelo primjenom novog Ovršnog zakona od početka ove godine. Čak i pučki pravobranitelj, istaknula je, pozvao vladu da se zaustavi ovakav način pljačkanja najsiromašnijih. Kako vlast vježba, evo pred kraj mandata, svoje atrofirane mišiće na onim najslabijima. Na najslabijima zbog kojih vlasti postoji da bi upravo takve, prije svega to je primarna zadaća svake vlasti, bez obzira na oblik i sistem, uređenje, trebala izvršiti svoje osnovno poslanje da zaštiti one najslabije. SDP-ova saborska zastupnica kazala je kako zakon određuje da se pri blokadama računa ne smije dirati trećina novca koje se nalazi na njima. Time se, pojasnila je, ostavlja mogućnost da građanin koji je dužan određeni iznos ipak preživi mjesec kako ne bi postao socijalni slučaj te onda tražio pomoć od države. Blokadama računa, naglasila je, također se uzima i novac za invalidnine, dječji doplatak i druga socijalna davanja, što je pak izuzeto Ovršnim zakonom. Kakva je to vlast koja plijeni i takva davanja, zapitala je. Kad čovjek podiže kredit kod banke, on potpisuje kod ugovora o kreditu, jedna je odredba, klauzula, da pristaje da mu se čitava plaća plijeni. Ali to je protivno, ne mogu banke u svojim ugovornim klauzulama nametati nešto što je protivno zakonu. Upozorila je kako su ovakve ugovorne odredbe banaka zapravo kaznena djela, za što je predviđena i novčana kazna. Pozvala je na primjenu zakona i na banke. Članica predsjedništva županijskog SDP-a danas je također komentirala prijepore koje već dulje vremena traju u toj organizaciji, odnosno nezadovoljstvo većine članova tijela županijske organizacije s načinom rada njezine predsjednice Renate Sabljar-Dračevac. Mogu vam reći da je SDP stranka koja je stabilna i snažna i koja će u Zadru pobijediti HDZ kao što je to učinila 2000. godine. Mi u ovo predizborno vrijeme, mi i naše i slabosti ne skrivamo pod tepih, nego ih rješavamo na najdemokratskiji način kao jamstvo da ćemo na demokratski način i voditi stranku. Zanimljivo je kako se Sabljar-Dračevac izbjegava javno oglasiti o prijeporima u županijskoj organizaciji SDP-a.